Bok ljudi, evo odlučio sam ovih 5 minuta posvetit vama da se malo odmorite od tog silnog čevrljanja u glavi, bla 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 bla. Moram razmišljati o onom, moram o onom. Da se malo odmorite od tih aktivnosti u mozgu. Poklonite si ovih 5 minuta jer će vam biti puno lakše, puno prozračnije, puno mirnije. Vjerujem da imate 5 minuta. Tako da napravit ćemo ovu jednu kratku meditaciju. I ona nije ništa posebno, nije ništa specijalno. Samo ćemo tu sjediti, malo ćemo promatrati svijet oko sebe. Toliko je jednostavno. Tako da, eto, vidite i siguran sam da će vam biti barem neki, barem malo protočnije mislim, barem malo protočnije bit tu di jeste. I ako mislite da ćete potratiti 5 minuta, mislim da što god radite, da nakon meditacije možete vrlo fokusiranije, vrlo protočnije, vrlo efektivnije napraviti ono što radite. Tako da ćete zapravo dobiti na vremenu. A i kvaliteta tog vremena će se poboljšati, jer ako je um mirniji, ako su misli tiše, onda je i sama kvaliteta života bolja. I ne tratite više vrijeme na nepotrebno razmišljanje o 1000 stvari koje se neće dogoditi i koje nisu uopće bitne. Eto, tako da, evo, poklonite si ovih 5 minuta i baš me zanima kako će vam to koristiti. Ok. Evo, jednostavno si nađete neko udobno mjesto. Gdje god da jeste, ne morate imati ništa sa sobom. Samo sjednite tu gdje jeste i zatvorite oči. Jednostavno, kako ste sad tu, i kako ste već sad već polako mirni, može još uvijek znati želju. Samo primijetite gdje se sad nalazite. Jeste u nekoj sobi, jeste u nekom uredu, u kojem ste gradu, u kojem ste dijelu zemlje. I kako znate gdje ste, kako znate u kojoj sobi se nalazite, samo primijetite podlogu na kojoj sjedite. Znači, možda sjedite na stolcu, možda sjedite na krevetu, na kauču, možda ležite na krevetu. I gdje god da jeste, samo primijetite. I kako ste primijetili da sjedite ili ležite na nekoj podlozi, primijetite kakva je ta podloga. Ili vam udobno sjedite na. I kako postavite sve svjesni toga da ste tu, sad. I da ste na podlozi na kojoj jeste, samo primijetite da je tu i vaše tijelo. Tu su vaše noge, vaše ruke,
vaša ramena, vaša glava, cijelo vaše tijelo je tu, vi ste tu. I kako primjećujete da je vaše tijelo ovdje i sad? I kako već polako postajete sve više opušteni i mirni. I kako postajete sve mirni i mirni, primijetite još jednu stvar. To je da vaše tijelo diše. Samo primijetite to disanje. Vaše tijelo diše samo. Sad i ovdje. I ne moramo ništa raditi sad. Samo primijetite kako dolazi jedan udah pa izdah. Udah pa izdah. I kako lijepo promatrate taj, to disanje, primijetite još jednu stvar. Da možda u vašem tijelu postoje nekakve napetosti, neki pritisak, neke senzacije na tijelu, neki osjećaj. Možda je to neki stres. Možda je to neka ljenost, neka letargija, neka bezvoljnost. A možda i nije. Ali što god da osjećate, samo primijetite. I kako ste svjesni vaših disanja i vaših osjećaja, senzacija u tijelu, primijetite još jednu stvar. A to je da postoje neke misli. Da o nečemu razmišljate. I sad budete vrlo znatiželjni. O čemu razmišljate? O čemu? O čemu je sad ova misao? Je li to nešto što je već bilo, što se dogodilo? Je li to nešto što bi sutra moglo biti? Je li to nešto što bi se svakog časa moglo dogoditi? Što god je, samo primijetite. I sve je u redu. I uzmite jedan dubok udah. I izdahnite. I kad god ste spremni, otvorite oči i vratite se natrag. Ok. Eto ga. Hvala vam da ste bili tu i želim vam ugodan ostatak dana. Vidimo se. Pokam.